Iznimno mi je drago da možemo danas otvoriti Festival uskrsnih tradicija Penga u organizaciji Dubrovačkih muzeja, grada Dubrovnika, turističke zajednice grada Dubrovnika i uz partnerstvo Prirodoslovnog muzeja Dubrovnik. Zapravo je naš prvi festival posvećen uskrsnim tradicijama i veselimo se tome i nadamo se da će ta tradicija zapravo zaživjeti u narednim godinama, jer je ono što je najpotrebnije ljudima, pogotovo čuvarima tradicijske kulture, da se njihova baština i to umijeće izrade koje od baštine vide javno i da naravno služe za edukacije za buduće mlade naraštaje koje će to dalje pronositi, jer znamo da je nematerijalna kulturna baština zapravo živa baština i to je ono što je ključno. Još bih samo naglasio da danas imamo zaista jedan mali pregled Hrvatske u Žitnici Rupe, tu tako da nam dolaze kolege iz Slavonije, vrsni šarači pisanica, između ostalog Mario Kiš iz Bogdanovaca koji ukrašava jaja tradicijskom tehnikom svilopisa, koja će se uskoro nadamo naći na listi zaštićene nematerijalne kulturne baštine Republike Hrvatske, i vezene pisanice ili vezena jaja koja su također već na listi zaštićenih nematerijalnih kulturnih dobara Republike Hrvatske. Radi se o pisanicama s područja istočne Slavonije. Tu nam je i Vinko Babić iz Gradišta koji šara isto jednom starom tehnikom šatvosiranje, dakle kiselinom, dušičnom kiselinom. Ta tehnika je inače poznata kod tikvica, što je isto tradicija koju Vinko baštini, a ovaj put možemo vidjeti kako je ta tradicija primjenjiva bila u narodu i na pisanicama. Tu je iz Podravina dolazi jedan vrstan stručnjak za podravsku uskrsnu tradiciju i podravske pisanice. To je gospodin Cugovčan, Josip Cugovčan, koji inače ima etnografsku zbirku Josipa Cugovčana u Podravskim Sesvetama, koji je bio i voditelj Kuda se Svečice i čitav život svoj zapravo posvetio istraživanju baštine i vođenju folklornih društava, a osim toga on ima i razne brojne druge interese, ali je i slikar. Slikar blizak Hlebinskoj školi naive. I tu imamo još naravno neizostavne naše pengačice iz Dubrovačkog primorja, jer cilj nam je naime zaštititi i naša pengana jaja i sad poduzimamo sve korake u tom smislu. Tu moramo spomenuti gospođu Jagodu Konjuh iz Dola, gospođu Zdenku Kraljić iz Slanoga i gospođu Ninu Smokvinu iz Slanoga. Svaka od njih njeguje onaj cijeli dijapazon motiva i poruka koje se u Primorju susreću, ali i tehnika, jer znamo da u Dubrovačkom primorju osim klasične tehnike batočkom, odnosno bakljačicom, dakle glavičastom iglicom, kada se penga, imamo i penganje pengom, dakle perom, ali imamo i penganje sjerkom, koje recimo Zdenka primjenjuje u svom šaranju, i imamo penganje tragom s krašnicom, tako da je taj repertoar bogat, a osim toga često se i kombinira, pa je uglavnom kada se radi bakljačicom, onda se dodatno ukrašava jedan čipkasti okvir penicom, ili ako se radi sa sjerkom, onda se opet to dodatno ukrašava. Tako da je zaista to sve skupa vrlo, vrlo bogato. Osim ovih naših uskrsnih radionica u Rupama, koje naravno onda izlazimo i na Stradun ispred Sponze, a onda i u Mrčevo ćemo držati te radionice. Pridružuje nam se Prirodoslovni muzej, gospođa Dubravka Tulio, sa jednom lijepom, zanimljivom radionicom gdje će djeca na jedan suvremeni način pokušati usvojiti znanja o tradicijskom pletenju pomica, ali i bojanju drvenih jaja. Tu nam je i naša kolegica Marina Filipović iz Kneževa dvora, koja također je vrsna, možemo reći, pletilja pomica, tradicijskih pomica poluotoka Pelješca, koji zaista baštine bogat taj repertuar ukrasa od tih oltara, od tih ružica, babočica, trupica, spiralica, i one znaju biti dosta velike i po tome su zapravo najreprezentativnije. I na kraju imamo za našu djecu iz vrtića jednu radionicu, odnosno jednu igraonicu na valje, koja će se odigrati jedan mali turnir na valji ispred Sponze, gdje će djeca zapravo moći doživjeti te starinske tradicijske igre.